Pozdrav, ja sam Mislav Neo Inspektor i danas na pregledu imamo Opel Astru iz 2014. godine sa prijeđenih 160.000 km. Vozilo dolazi opremljeno dizelskim motorom snage 100 kW, te od važnije opreme možemo izdvojiti svjetla za maglu. Vozilo bi trebalo ispolirati, ima sitnija oštećenja od kamenčića po vozilu. Također iz donje strane ova plastika. Vozilo dolazi na aluminijskim kotačima 17 cola sa ljetnim gumama. Imamo tragova korištenja od parkinga. Vjerojatno bi se dosta toga dalo riješiti poliranjem. Van toga vozilo je u ok stanju. Bez nekih većih oštećenja. Lijeva strana vozila je dobra. Ovdje je malo branik iskočio. Unutrašnjost izvedena u tkanini. Stanje također ok. U skladu s godinama i s kilometrima. Prednji podizači stakala su na struju, retrovizor elektropodesivi. Vozačevo sjedalo i suvozačevo podesivo po visini. Bočnice u ok stanju. Naslon za ruku imamo. Vozilo ćemo i pokrenuti. Motor uredno radi. Nema nikakvih grešaka na instrument ploči. Od važnije opreme možemo izdvojiti kožni multifunkcionalni volan s tempomatom. Automatsku dvozonsku klimu, USB priključak. Vozilo smo i dijagnostički provjerili, te smo utvrdili da na vozilu nema nikakvih grešaka. Solidan, povoljan automobil s dizelskim motorom i solidnom ponudom prostora. Ovaj automobil možete rezervirati na Neostaroj platformi, na njega vam nudimo 6 mjeseci jamstva, te ga je također moguće financirati putem leasinga. Očekujem vas na probnoj vožnji. Hvala i lijep pozdrav.